Evo ljudi, da vidimo šta to može bolje. Ovo su neke stvari koje sam ja primetio. To je spisak. Naravno, ovo su neki moji lični utisci. Vama to možda ne smeta. Ovo su stvari koje meni smetaju i koje bi ja unapredio da mogu. Tako da krećemo redom. Prva i osnovna stvar. Radio. Ne postoji točkić koji možete da pojačate ili smanjite zvuk. To je najbolji izum koji postoji na ovom svetu što se tiče radija i muzike u autu. Ovde toga nema, a i svi novi automobili više preferiraju na dodir i touchscreen i dugmiće. Tako da u ovom slučaju su dva fizička tastera zauzeta bez veze, te imate mogućnost da pojačate i smanjite muziku. Naravno, to možete uraditi i na volanu. Međutim, mislim da je pametnije da su se ti tasteri iskoristili za nešto drugo. Na starom radiju, recimo koji sam imao u Fiatu, imate fizički taster za radio gdje možete jednim klikom da uđete u sam sistem. To ovdje nije slučaj. Vi ovdje morate da kliknete na Home dugme, pa onda Media, pa onda Radio. To su tri klika, što naravno u vožnji nikako nije poželjno. Tako da je ovo stvarno moglo bolje. Ponavljam, točkić mora da ima svaki auto. A većina savremenih automobila izbegava da koristi točkić. Ne postoji bolji izum od toga, stvarno ne postoji. Eto, mogli su stvarno ta dva fizička tastera da iskoriste malo pametnije, a ne da zauzmu mesto za pojačavanje i smanjivanje zvuka. Naravno, vi njemu možete otvoriti radio i glasovnom komandom, pa bi to otprilike izgledalo ovako. Hello, Cherry. I'm listening. Open radio. I on će sam otvoriti radio. Idemo dalje. Opet radio. Kada otvorite aplikaciju radija, nazivi stanica ne postoje. Samo prikazuje frekvencije. Mislim, to smo imali i na onim kasićima sa pijace 90-ih, 2000-ih. Tako da je ovo nešto stvarno što je osnovno. Mi smo kontaktirali Cherry, oni su rekli da će se to srediti sa ažuriranjem softvera. Tako da, kad bude to sređeno, pokazat ću vam kako to izgleda. Tako da, ako se to stvarno reši ažuriranjem softvera, ja ću vam to pokazati kako izgleda. Tako da očekujemo naziv stanica uskoro na našem infotainmentu. Ajmo dalje. Sljedeća stvar koja mi se ne sviđa je što ako vam je povezan telefon sa autom, pomoću Android aplikacije ili CarPlay ili kako se već zove za iPhone, kada pokrenete auto, prvo što će vam se prikazati na ekranu je navigacija. A meni ta navigacija u 99% slučajeva ne treba. Tako da bi možda bilo pametnije da su kao početno otvorili radio ili USB muziku, svejedno šta je bilo posljednje koje je korišćeno, ili baš to da se koristi. Kada ugasimo auto, da on sačuva koju smo to posljednju aplikaciju koristili i da kada startujemo auto, to zapravo bude početna aplikacija. E sad, kad smo već kod navigacije, još jedna stvar. Vi možete da povežete telefon naravno sa autom i tu koristite Google navigaciju recimo sa telefona. Međutim, auto ima i svoju navigaciju. Postoji aplikacija za navigaciju koju također možete da koristite. Međutim, kada vi uđete u tu aplikaciju, prazno, nema ništa. Pretpostavljam da tu ima mapa Kine ili tako nešto slično. Tako da ta navigacija ne postoji. Opet pisali smo Cherryu, oni su također rekli da ćemo pri narednom ažuriranju sistema dobiti i mape. Tako da kad to bude, opet ćemo da prikažemo kako to izgleda. Mislim da je to jako korisno jer vi imate mogućnost da tu mapu od te aplikacije za navigaciju prikažete ispred sebe gdje su vam brzinometar i ostali podaci u toku vožnje. I mislim da je to jako korisno i vidjet ćemo na što to liči kada budemo ažurirali sistem. Dobro, sljedeća stavka, telefon. Postoji fizički taster nacrtan telefon, jel te, kad vi kliknete, ulazite u njegovu aplikaciju za telefon. Znači, ne onu aplikaciju koju imate na svom telefonu koja je povezana preko Android auta. I ono što sam primetio je da svaki put kada vi ugasite auto i sljedeći put kada upalite, ta njihova navigacija za telefon ne sinhronizuje kontakte odmah. Najčešće sam morao ja ručno da pokrenem to ažuriranje kontakata, što je jako bez veze. A druga stvar, baš zbog toga što ulazim tim tasterom u tu aplikaciju za telefon, mnogo vremena se gubi dok se nađe osoba koja vam treba i slično. Mislim da je bilo pametnije da se tim fizičkim tasterom nekako, koliko je to moguće, verujem je softverski moguće, da se pokrene zapravo Android aplikacija za telefon, gdje imate mnogo bolji pristup kontaktima i mogućnostima da nekog pozovete. Također mislim da telefon u toku vožnje, ukoliko vas neko pozove, mislim da mu treba par sekundi dok se to ispiše na ekranu. Mislim da bi to moglo malo brže. Tako da, eto, taj telefon bi mogao bolje po mom nekom mišljenju. E sad, evo jedne stvari koje mislim da je bug, a odnosi se na mogućnost da vi podesite visinu otvaranja gepeka, to jest ovih petih vrata. Ajmo u kola da vidite kako to izgleda. Imate ovdje, bukvalno vi možete da mu kažete na kojoj visini da otvara gepek. I vidjet ćete ovdje će da se promijeni visina kada vi ovo pomerite. Evo vidite, sad on tu menja, evo sad sam stavio na 50, stavit ću na 87, evo on je kao tu povećao. Međutim, ako pokušate da stavite na 100, evo ako pomerimo na 100, on će automatski da vrati na 50, neće mi i ovdje će prikazati kao da je to najniže. A u stvari otvorit će gepek na najviše, samo ovdje iz nekog razloga on to uopšte ne prikazuje. I mislim, evo probat ćemo, idemo do 94, mislim da sam tu skonto da tu može, i evo on je tu pokazao da je stvarno kao malo više, ali čim ide na 100, on vraća i ne dozvoljava. Ovo djeluje kao bug. Sljedeća stvar. Ovdje kada isključite auto, ne gasi se radio. Što je zapravo dobra stvar. Dobra stvar je zbog toga što mi se recimo desi da se ono uparkiravam, a na radiju najde pesma koju baš volim i hoću da je čujem do kraja. U prethodnim kolima, ja kada bih ugasio auto, ugasio bi mi se i radio. Pa bi onda morao da uključim radio da bi nastavio da slušam. Ovdje nije. Ovdje se radio gasi tek kada vi otvorite vrata. Jer on pretpostavlja tad ste završili, izlazite i tad gasim sve. Međutim, šta će da se desi? Kao što se meni desilo. Zaustavio sam auto i trebalo je da se priključim na neki sastanak koji je trajao minimum pola sata, ili tako. Naravno, ja sam ugasio radio ručno, možete, znači kada ugasite auto, možete da isključite radio. Međutim, na ekranu su ove neke planete, vidjet ćete sad na snimku. Te neke planete koje stoje tu, eto, bez veze, niti me nešto zanimaju, niti ću ja nešto bolje da se osjećam što gledam u njih. I ljudi moji, ja mislim da su one trajale pola sata. Pola sata su te planete bile na monitoru, na ekranu, a ne vidim nikakav razlog. Tako da mislim da je pametno da su bar namestili da se nakon minute ili dva ugasi. Mislim, svakako te planete vuku neku struju, nešto što će da vam troši akumulator. Mislim da nema potrebe da te planete stoje tu pola sata. Tako da to verovatno treba da se promijeni, da kad stvarno ugasim infotainment, da ugasi te planete, nema potrebe da stoje tu. Ne vidim poentu, to mi je onako bilo baš malo bez veze. Slično planetama je sa svetlom u kabini. Dakle, vi imate onaj taster koji vam kaže upalit ću svetlo kada vi otvorite vrat ili kada ugasite auto. Međutim, vi kada ugasite auto, on će upaliti ta svetla, a ta svetla će baš dugo trajati, neće gasiti. Na ranijim automobilima to traje minut, dva. čisto ono, stigli ste, uparkirali ste se uveče, ugasili ste auto, on je upalio svetlo da vidite šta treba da pokupite iz kola i izlazite. To traje minut, dva. Ovde nisam do kraja izdržao, nisam teo dugo da sedim u kolima čekajući da vidim kad će da se ugasi svetlo. Mislim da to treba da se promeni, znači da ta svetla ne treba da traju duže od minut. Ja kada mi treba to svetlo mogu fizički da pritisnem taster i da upalim svetlo. Tako da bi ovo takođe promenio, jer i ovo isto troši neku struju. Evo sada jedna stvar koja je fizičke prirode. Idemo u kola. Dobro, idemo dalje. Dakle, ovo su ti držači za flaše, gde možete, jel te, uredno da stavite. Međutim, vidite da ovaj naslon može da se pomera i vi kada ga pomerite, ovo je ovde više neupotrebljivo. Međutim, Cherry je tu napravio mogućnost, vi možete ovo da pomerite. Kada pomerite ovo, imate mogućnost da tu stavite flašu. I šta je tu još dobro? Postoji ovaj ovde otvor. To je zapravo da kada klima radi, on vama i hladi tu flašu i kada tu stavite flašu, onda ovaj naslon bez problema ide. I samo je tu pitanje šta od toga vi više preferirate. Ono što sam primetio još kada ovde stoji, bez obzira što je ovo automatik, nekad hoćete da stavite u neutralni položaj u rikverc, ako je već tu flašica, nije baš na zgodnom mestu. Znači, vi kada menjate ovde menjač, ako je s ove strane tek nećete moći, ako ga stavite s ove druge suvozačeve strane, onda nema problema i onda menjate bez problema sve. Generalno, a kao što ste i videli u prethodnim klipovima, softverski mi se neke stvari ovde ne sviđaju. Mislim da stvarno mogu bolje. Tako da zaokružimo, infotainment mora da se sredi. Čak mi jednom i zabagovao, u smislu da nisam mogao da, nije reagovao na dodir, nije mogao da se pomera levo, desno. Da znate, u tim slučajevima držite dugo prekidač za uključivanje infotainmenta, par sekundi i on će da isključi sve i onda će ponovo da pokrene sistem. Infotainment, srećom, se rešava softverski. Nadam se da će to naredno ažuriranje da reši sve te probleme i vidjet ćemo na šta će to da liči. Ja jedva čekam da se to promeni, da dobijemo i nazive radija i da dobijemo navigaciju i da se ove ovakve stvari, koje mislim da su takođe softverski, poprave tim ažuriranjem. Sve ostalo je stvarno super, nemam primetbe na vožnju. Auto je super, adaptivni tempomat fantastičan, automatska svetla super, auto lepo vuče, lepo ide, panorama se lepo otvara, prozor i to je stvarno sve super i stvarno deluje onako luksuzno. Tako da za sad na te stvari nisam imao nikakve zamerke. Znači, mehaničkih problema za sad nikakvih, softverskih da. Nadamo se da će to lako da se reši ovim ažuriranjima. Vidjet ćemo na šta to liči. Ja ću nakon toga da vam se javim pa da okačimo klip i da vidimo kako to izgleda nakon svega. Toliko, ljudi, vidimo se.